Bože, u pomoć mi priteci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Veselja puni pjevajmo, krv prolitu za Isusa, i mučeničke pobjede, i lovor neba dostojan. Sve crkve to su knezovi, u boju vođe pobjedne, nebeskog dvora dvorani, i trajno svjetlo puku tvom. Nadvladali su svjetski strah i muke tijela prezreli, smrt svetu trenom podnijeli i vječnu slavu dobili. Njih razdirao mučitelj, krv posvećena lila se, ali ostaše neslomljivi, na vječni život misleći. U vjeri svoje stameni, u ufanju nepomični, u žarkoj svojoj ljubavi izvojštili su pobjedu. Nebeskog Oca slava su i dika Sina Božjega. Duh Sveti ih nadahnjuje, sve nebo im se raduje. Otkupitelju Isuse, čuj sluga svojih molitvu i mučeničkom društvu nas pridruži za sve vijekove. Amen. Moje srce sigurno, Bože, sigurno je srce moje. Moje srce sigurno, Bože, sigurno je srce moje. Pjevaću i svirati. Probudi se duša moja, probudi se harfo i citaro, probudit ću zoru jutarnju. Hvalit ću te, Gospodine, među narodima, među pucima tebi ću pjevati, jer do neba je dobrota tvoja, do oblaka tvoja vjernost. Uzvisi se, Bože, nad nebesa, slava tvoja neke nad svom zemljom, da ti se ljubimci izbave, desnicom pomozi, usliši nas. Bog reče u svom svetištu, šekem ću razdijelit kličući, dulinu ću sukot izmjeriti. Moje Gilad, moj Manaše, Efraim i kaciga, Judeja, žezlo moje. Moab je sud iz kojeg se umivam. Na Edom ću baciti obuću, nad Filistejcem slaviti pobjedu. Tko će me dovesti do utvrđena grada? Tko će me dovesti do Edoma? Zar nećeš ti, o Bože, što nas odbaci? Zar nećeš više, Bože, sa četama našim? Pomozi nam protiv dušmana, jer je ljudska pomoć ništavna. S Božjom pomoću hrabro ćemo se boriti. Bog će zgaziti naše dušmane. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Moje srce sigurno, Bože, sigurno je srce moje. Gospodin me odjenu haljinom spasenja i pravednosti. Radošću signom u Gospodinu se radujem. Duša moja kliče u Bogu mojemu, jer me odjenu haljinom spasenja, zaogrnu plaštem pravednosti. Kao ženik kad sebi vijenac stavi, ili nevjesta kad se uresi nakitom. Kao što zemlja tjera svoje klice, kao što u vrtu niče sjemenje, učinit će Gospodin da iznikne pravda i hvala pred svim narodima. Sionu za ljubav neću šutjeti, Jeruzalema radi neću mirovati, dok pravda njegova ne zasine ko svjetlost, dok njegova spasenje ne plane ko zublja. I puci će vide tvoju pravednost i tvoju slavu svi kraljevi, prozvaće te novim imenom, što će ga odrediti usta Gospodnja. U Gospodnjoj ćeš ruci biti kruna divna i kraljevski vijenac na dlanu Boga svog. Neće te više zvati ostavljenom, ni zemlju tvoju opustošenom, nego će te zvati moja milina, a zemlju tvoju udata, jer ti si milje Gospodnje, i zemlja će tvoja imat supruga. Kao što se mladić ženi djevicom, tvoj će se graditelj tobom oženiti, i kao što se ženik raduje nevjesti, tvoj će se Bog tebi radovati. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Gospodin me odjenu haljinom spasenja i pravednosti. Hvalit ću Gospodina sveg života svojeg. Hvali dušo moja Gospodina. Hvalit ću Gospodina sveg života svojeg. Dok me bude, Bogu svom ću pjevati. Ne uzdajte se u knezove, u čovječeg sina od kog nema spasenja. Iziđe li duh iz njega, u zemlju svoju on se vraća, i toga trena propadaju sve misli njegove.
blago onom kome je pomoćnik Bog Jakovljev, kome je ufanje u Gospodinu, Bogu njegovu, koji stvori nebo i zemlju, more i sve što je u njima, koji ostaje vjeran do vijeka, potlačanima vraća pravicu, a gladnima kruha daje. Gospodin oslobađa sužnje, Gospodin slijepcima oči otvara, Gospodin uspravlja prignute, Gospodin ljubi pravedne, Gospodin štiti pridošlice, sirote i udovice podupire, a grešnicima mrsi putove. Gospodin će kraljevati dovijeka, tvoj Bog Sione, od koljena do koljena. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Hvalit ću Gospodina sveg života svojeg. Kratko čitanje iz druge poslanice Korinćanima. Blagoslovljen Bog i Otac Gospodina našega Isusa Krista, Otac milosrđa i Bog svake utjehe. On nas tješi u svakoj našoj nevolji, da bismo i mi sve koji su u nevolji mogli tješit onom utjehom kojom nas same tješi Bog. Jer kao što su obilate patnje Kristove u nama, tako je po Kristu obilata i utjeha naša. Gospodin je moja snaga i pjesma moja. Gospodin je moja snaga i pjesma moja. On mi je spasitelj i pjesma moja. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Gospodin je moja snaga i pjesma moja. Tko mrzi svoj život na ovome svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida, sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrednog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce svisine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Tko mrzi svoj život na ovome svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Braćo, slavu iskažimo Spasitelju svome, vjernome svjedoku, po mučenicima koji su svoj život dali radi riječi Božje, te mu skliknimo, krvlju si nas svojom otkupio za Boga. Po mučenicima svojim koji su smrt dragovoljno prihvatili kao svjedočanstvo vjere, daj nam Gospodine pravu slobodu duha, krvlju si nas svojom otkupio za Boga. Po mučenicima svojim koji su svoju vjeru zapečatili krvlju svjedočanskom, daj nam Gospodine čistu i postojanu vjeru, krlju si na svojom otkupio za Boga. Po mučenicima svojim koji su podnijeli mučeništvo i tako tvojim stopama pošli, daj nam Gospodine izdržati u nevoljama i gorčinama života, krlju si na svojom otkupio za Boga. Po mučenicima svojim koji su haljine svoje oprali u krvi janjetovoj, daj nam Gospodine nadvladati sve navale tijela i svita, krlju si na svojom otkupio za Boga. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, stvoritelju i spase svih naroda, Ti si u korejskoj zemlji posinjeni narod čudesno pozvao na katoličku vjeru i dao mu da raste slavnim svjedočanstvom svetih mučenika Andrije, Pavla i drugova.
Udjeli nam po njihovu primjeru i zagovoru, da i mi do smrti ustrajemo u vjeri i Tvojim zapovjedima. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljujemo Gospodina. Bogu hvala.